Mobiteli nisu samo produžetak ruke. Oni su i etiketa s kojom pokazujemo svoju posebnost, prije svega atraktivnim i upečatljivim dizajnom. Upravo tome služe dodaci i oprema za mobitele. I to ne bilo kakvi. Devija nije jeftina i nekvalitetna roba koja nam dolazi iz Kine. Devija je jedan od vodećih brendova za mobilne dodatke koji je na tržištu već 12 godina. Hrvatska pošta je od ove godine ekskluzivni zastupnik Devije za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, a u planu nam je proširenje i na ostatak regije. Jedan od vodećih brendova za digitalne dodatke, suživot s gadgetima bez sumnje će učiniti življim. Najčešće kupujem Devija proizvode jer su se pokazali puno kvalitetniji od nekih možda drugih jeftinijih. I jako mi je privlačan dizajn. Evo, na primjer, ovaj je baš zgodan, ima sferovske kristale po sebi. Devija u proizvodnji koristi najnoviju tehnologiju. Proizvodi su jednostavni, elegantni, modernog su dizajna i vrlo su kvalitetni. Ekološki prihvatljivih materijala, obogaćenih estetskim elementima, brend zadovoljava oba kriterija. Korisnicima nudi i kvalitetu i lijepo oblikovane proizvode. I to neovisno o tome kupuju li slušalice, punjač, kablove ili maskice za mobitele. Najčešće kupujem kablove, možda punjač nekada ako mi ode, jer on isto mi se čini puno izdržljiviji od nekih drugih. Svi proizvodi imaju godinu dana garancije, stoga ne čudi što ih je u samo 3 mjeseca prodano više od 10.000 i to bez ijedne reklamacije. Proizvod možda nije još toliko poznat u Hrvatskoj, ali on se prodaje u cijelom svijetu. Mi smo krenuli oprezno kako bi vidjeli odaziv naših kupaca. Prodaja je krenula jako dobro, jako smo zadovoljni i to nas je motiviralo na proširenje asortimana i na proširenje broja poštanskih ureda u kojima će proizvod biti dostupan. Konačni cilj je kod naših korisnika razviti svijest da Hrvatsku poštu prepoznaju kao mjesto kupnje kvalitetnih te estetski i cjenovno prihvatljivih proizvoda. Bez obzira na to jeste li mladi ljubitelj gadgeta koji voli promjene i novosti, netko tko voli biti poseban ili netko tko samo želi kvalitetu i eleganciju, dobro je znati da su nova adresa za to uredi Hrvatske pošte.